Hvala Nisi Marija, dragi gledatelji Laudato televizije. Dobrodošli u još jednu emisiju Trenutak za tebe. Emisija koja dotiče toliko važne teme koje su važne za naš duhovni život, ali također moramo i podsjetiti se nekih stvari koje bi trebali u našem životu izbjegavati. A jedna od stvari koja je prisutno je praznovjerje. Da li ste čuli ono izraz da kada ti nešto dobro ide, trebaš malo kucnuti da se ne bi ureknulo. Ili kada se ono kaže, ako sjedneš za čošak stola, neće se oženiti. Ili ako padne ogledalo u kući, to jest razbije se samo od sebe, dogodit će se smrt u kući. Ili, na primjer, još mnoge druge stvari koje su zapravo plod praznovjerja i čine da čovjeka opterećuje, da u čovjeku stvara jedan veliki nemir i jednu veliku tjeskobu. I upravo ono što je bitno, da se danas kod mnogih ljudi kombinira vjera i praznovjerje. A praznovjerje šta drugo znači nego biti čovjek prazne vjere. Dakle, nema nikakve dubine. A kršćanstvo itekako se oslanja na razum. Argumentiramo snagu svoje vjere. Zato vjera i objava nisu nikada u suprotnosti. Nego dapače, kršćanstvo itekako je argumentirano i kroz učiteljstvo crkve, i kroz objavu, i kroz duhovna iskustva. Dok nas praznovjere ostavlja potpuno uplašenima, osamljenima i robovima jednoga uvjerenja koje nije istinito, a na čovjeka stvara veliku muku. Poznato je, evo ono, kada nekada ljudi znaju kombinirati odlazak na svetu misu i nalaze se u nekome problemu, evo Isuse, vjerujem ti, ali otiću ću ja malo hođi. Neka taj hođa napravi zapis, pa malo kombiniramo kao jedan miks. Čovječe, na misi se događa ono što je temeljno. Događa se otkupiteljska žrtva. Događa se susret sa živim Bogom. Na svetoj misi je zapravo sadržano sve što je potrebno za naš vjernički život. I zato nije ni čudno da su prvi kršćani govorili, bez Euharistije ne možemo živjeti. I ona poznata misao našega sveca, mislim da je sveti Padre Pio kada je rekao, kada bi bili svjesni, evo što se to događa na svetoj misi, trebali bi biti čuvari na svetoj misi. Da čuvaju crkvu koja bi bila toliko popunjena jer bi otkrili živoga Boga. Sjećam se kada sam jedan put slavio svetu misu, bilo je vazmeno bdjenje, došla je jedna žena, pričestila se i onako slučajno pogledam, ona sprema hostiju u košaricu sa hranom. I okrenuo sam se, rekao sam, trebate se pričestiti. Ona šuti. Gospođo, molim vas, pričestite se, šuti. Uzmem košaru, uzmem natrag hostiju i ta gospođa se tada naljutila. Zašto pravite probleme, kaže. Pa treba mi hostija da bi stavila hostiju u pčelinjak i da bi med dobro rodio. Ljudi moji, zapravo koja je to strahota? Kome vjeruju današnji kršćani? Evo, ima toliko vjernika koji vjeruju, ali za svaki slučaj će kucnuti o drvo. Trebamo zapravo se sjetiti osnovne stvari. Isus je umro za nas. Isus je trpio. Otkupio te, na križu je visio, molio je za nas. I na križu je rekao, oče, oprosti im jer ne znaju što čine. I toliko je bio pun ljubavi i milosrđa na toliko mjesta. I s druge strane, imamo toliko iskustava Božje pomoći. A neki se i dalje, unatoč toga, nazivaju vjernicima, a oslanjaju se na bioenergiju, na nekakve iscijelitelje. A zapravo, da li čovjek iscijeljuje? Ne, Isus iscijeljuje. I kada svećenik položi ruke, nije da svećenik iscijeljuje, nego Isus preko svećenika iscijeljuje. I nijedan čovjek ti neće donijeti spasenje, ni jedan, nego samo Isus. I zato je važno da znademo stvari staviti na pravo mjesto. Ili ti takozvani, ono što je sada jako popularno, life coachevi. To su ljudi koji su naučili mnoge stvari,
lijepo govore, lijepe misli i možda evo na neki način zaokupe mnoge ljude, ali na kraju krajeva to ne donosi rješenje. Jer nijedan čovjek ne može čovjeka spasiti, nijedan čovjek ne može do kraja riješiti životne probleme. Samo Gospodin. I zato je važno da znademo staviti stvari na pravo mjesto. Praznovjerje obuhvaća, nažalost, toliko raznih područja, recimo pitanje horoskopa, tarot karata, pa zatim govor o čakrama. Mnogi odlaze ljudima koji se nazivaju da mogu pomoći samo iscjelitelji ili te takozvani moderni vračari. Ono što je možda dobro spomenuti i sjetiti se da u Hrvatskoj imamo oko 3000 svećenika, a registriranih vračara ima oko i preko zapravo 10.000. Zamislimo malo, preko 10.000 svećenika nedostaje. I zapravo, kome se mi oslanjamo i kome vjerujemo? Ima toliko stvari koje čovjek zaboravlja. Nije rješenje kada vidiš nekog čovjeka da ima oko sebe slike svetaca, Isusa, Marije, da je to autentična osoba. Zato uvijek treba naći pravo mjesto, pravo vrijeme i pravu osobu. A to je ono što nam daruje crkva, svećenike i ljude koji su nadahnuti duhom. Ali ima jedna stvar koju bi bilo dobro spomenuti, a zaboravlja se i uzima se kao nešto posve bezazleno, a radi se o noći vještica. Praznovjerje nas otvara mnogim negativnim običajima koji su prisutni, a jedan od tih dolazi zapadnjačkog mentaliteta što smo spomenuli, noć vještica. Noć vještica je uistinu nešto opasno, a kršćani ljudi ne vode puno računa o tome i događa se čak to da svoju djecu oblače u razna nakaradna čudovišta, vampire, demone, vukodlake, i tako dalje. A da li smo svjesni zapravo što činimo svojoj djeci, što zapravo činimo samima sebi? Taj dan u oči svih svetih za svjetokultnoga je poseban dan kao neka nova godina gdje se čine različiti magijski obredi i zapravo čovjek i nije svjestan da na neki način sudjelujući po tim raznim takozvanim zapadnjačkim običajima i sebe uvlači u svu tu situaciju okultnoga i sve te bundeve. Zato je važno da pripazimo što je zapravo nama kao vjernicima temeljno. I činimo loše i sebi i svoje djeci, a sjetimo se da zapravo slavimo svi svete. Slavimo svete i to je zapravo naš poseban imen. Slavimo Božju proslavu, Božju ljubav, Božje milosrđe u životu tolikih ljudi koji su nam uzor, pa čak iz naših najbližih obitelji. Suradnja sa zlom dovodi do nevolje. Suradnja sa zlom dovodi do uznemirenosti. Papa Pavao VI će kazati da đavo želi uvjeriti čovjeka da ga nema. I zapravo zato nije ni čudno ako gledamo tolike prodavonice kada idemo, sjećam se, htio sam jednome djetetu kupiti jednu igračku i nisam nikako mogao. Tražim po policama samo nekakva čudovišta, nekakvi različiti oblici koji te pozivaju na nekakve magijske obrede, a to su sve igračke za djecu. I na kraju sam kupio jednu običnu čokoladu za to dijete. Nisam našao ni jednu igračku. Trebamo se čuvati. Nismo ni svjesni koliko se toga uvuklo. Gdje čovjek zaboravlja na tu dimenziju zla, ali nažalost još više i zaboravlja na Božju prisutnost u njegovom životu. Kada smo svjesni da je Bog dio moga života, nemaš potrebe za svim tim stvarima. S druge strane,
sjetimo se da su trenuci krize također nekakva napast da čovjek uđe u nekakvo magijsko vjerovanje, u osobito praznovjerje. A Zapad tome prednjači. Interesantno, toliki ljudi su završili recimo škole, naučeni su i završili fakultete, doktorate, ali s druge strane prazni su vjere. Jer otvaraju se različitim stvarima koje nemaju veze niti sa Bogom, niti sa ljudskim dostojanstvom. Zato je važno da znademo pripaziti na sve to kako bi sačuvali svoj mir. Jer nekada kada čovjek osjeća i neke probleme u svom životu, neke čudne stvari koje se događaju, možemo si postaviti pitanje kako sam zapravo svoju svakodnevicu ispunjavao. Da li sam ispunjavao stvarima koje me čine praznim, a to je upravo praznovjerje, ili da li sam znao prepoznati i svoj život predavati svaki dan Isusu Kristu. Kao vjernici, evo sve ovo što smo spominjali, sigurno smo svjesni tih opasnosti, ali s druge strane, dobro je spomenuti još jednu činjenicu koju znademo zaboravljati, a radi se o praznovjerju koje je prisutno u crkvi. Da li ste čuli onu poznatu šalu kada kaže jedan čovjek u crkvi moli i kaže: Isuse, molim te reci svetome Anti da me usliši. Evo, to je to upravo kada krivo shvaćamo štovanje i svetaca, kada ih stavljamo na krivo mjesto, a zapravo sveci su oni koji na svojom duhovnošću, svojim životom na neki način nadahnjuju i potiču da ih slijedimo i da ostvarimo ono što su oni ostvarili, a to je upravo to jedno istinsko predanje. Predanje koje zapravo dovodi da čovjek prepozna Boga u svom životu kao što su sveci prepoznali. I u tom smislu oni su naši zagovornici. Čuli ste također i onu rečenicu kad vam netko kaže: evo ti ova molitva. Izmoli ju, ta molitva ti je moćna. Znaš kako je moćna. I svi koji su je molili, super im je bilo. Ne radi se o tome koja je molitva moćna. Možeš moliti molitve koje su tako lijepo sročene, ali da te ne dotiču, ne mijenjaju, to jest važno je znati sljedeće. Kakova je moja nutrina? Kakovo je moje biće? Da li je moje biće u molitvi predano? Nekada je dovoljna jedna rečenica: Gospodine, predajem ti svoju situaciju. I tada kada se srce otvara, to je moćna molitva. Nemojmo pasti u te zamke, kao i zamka kada nam netko zna da reći: trebaš izmoliti toliko i toliko molitava. I onda što se zna da dogoditi? Gomilamo si molitve i gledamo koliko je sati, da li je došla možda brzo ponoć, jer ako ne izmolim do ponoći, molitva mi neće biti uslišana i sve te moje devetnice, trodnevnice na neki način neće biti blagoslovljene. Evo, sjetimo se, nemojmo padati na takav način. Dragi Bog nije takav. Bog je toliko jednostavan, Bog nije kompliciran. I mi zapravo Boga gledamo po nekakvim našim ljudskim mjerilima. Bog sve zna. Bog zna da naše potrebe. I Bogu su bitno ne toliko molitve koliko naše srce. Kada srce progovara, onda to postaje molitva. Sjetimo se još jednoga trenutka, a to je lanac sreće. Da li ste čuli za taj lanac sreće? Znaju doći različite poruke. Molim te, pročitaj, nemoj plakati. Bog je vidio da patriš zbog nečega i On ti kaže: doista neka blagoslov ti stiže. I da bi tvoj blagoslov bio uspješan, pošalji ovu poruku ljubavi na sljedećih 10 SMS poruka. I vidjet ćeš kako će ti sve biti uslišano. Evo, često ju znaju slati vjernici koji idu u crkvu, a s druge strane zamislimo malo, pošalješ tu poruku i misliš da će problem biti riješen. Čuvajmo se toga i prekinimo taj takozvani lanac sreće, jer to je laž.
Sjetimo se kako će reći katekizam katoličke crkve koji nas poziva upravo na onih 10 zapovjedi, nemoj imati drugih bogova uz mene. Praznovjerje je izopačena pretjeranost religije. I to nam upravo katekizam katoličke crkve naglašava. I sjetimo se da praznovjerje, čaranje, magija, gatanje, to je zapravo svjesno štovanje idola, spiritizam i sotonizam i to treba ispovijedati. Čezne se za nekakvim informacijama kako bi saznali za budućnost, pa se zato ulazimo u te različite horoskope, tarot karte, a zapravo mi se predajemo zlu. Našu budućnost treba predati u Božje ruke. Bog je onaj koji vodi naš život. I Bog je onaj koji se brine o nama. Evo zato imajmo povjerenja u Boga. Imajmo jednu iskrenu predanost. Vjerovati Isusu. To je onaj temelj svega. Na svetoj misi sve dobivaš. Na svetoj misi sebe predaješ. I Gospodin te tada uslišava jer je radostan. Radostan jer ti je srce otvoreno. Gospodin nas ničim ne opterećuje. Ne opterećuje nas da moraš ovo, moraš ono. Jedino što treba kada prepoznaš Božju ljubav u svom životu, tada ti se srce jednostavno otvara i sve ostalo Bog ispunja u tvom životu. A ono što je prazne vjere, prazno vjerje, ostavimo po strani i izaberimo prave vrijednosti na koje nas poziva Isus Krist sa porukom Evanđelja i radosne vijesti. Dragi gledatelji Laudato televizije i na kraju ove emisije poslušajmo riječi iz knjige proroka Jeremije. Blagoslovljen čovjek koji se uzdaje u Gospodina i kome je Gospodin uzdanje. Nalik je na stablo zasađeno uz vodu što korijenje pušta k potoku. Ne mora se ničega bojati kada dođe žega. Na njemu uvijek zelenilo ostaje. U sušnoj godini brigu ne brine, ne prestaje donositi plod. Neka nas Duh Sveti nadahnjuje da znademo uvijek izabrati prave vrijednosti, kako bi u svome životu donosili plodove i kako bi ostavili sve ono po strani što je prazne vjere. Hvaljen Isus i Marija i neka vas čuva dobri Bog.